Dobro večer i dobrodošli u središnje vijesti za Jedan televizije. U Hrvatskoj je zabilježeno 728 novih slučajeva koronavirusa, a 51 osoba je nažalost preminula. Iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo potvrdili su kako je nova varijanta virusa Omikron potvrđen kod dva pacijenta, a više detalja otkrili su na izvanrednoj konferenciji za medije. Danima smo pričali o njemu, punio je naslovnice medija, znanstvenici su iznosili različita stajališta i sada je službeno. Zabilježena su prva dva slučaja novog soja korone. Omikron je stigao u Hrvatsku. Ne možemo utvrditi sa sigurnošću zapravo koji je izvor kod to dvoje oboljelih, s obzirom da nisu imali nikakva putovanja izvan Hrvatske, međutim velika je mogućnost da su se zarazili na jednom poslovnom skupu. Zanimljivo, simptomi novog soja korone, Omikrona, su, kaže Bernard Kajić, kao simptomi gripe. Gospodine Kajić, možete li nam reći kakve simptome ti ljudi imaju pobliže? Ono što zovemo bolest slična gripi. Povišena temperatura i koda ga je vlak skazalo. Ili autobus. I trajali su par dana. A kao i kod svih virusa, prehlada viroza, tako i daljnje širenje Omikrona neizbježno. Pa ja mislim da je neminovno da bude novi slučaj. Neminovno je bilo da uđe u Hrvatsku i mislim da je to nemoguće spriječiti, jer stvarno, unatoč mjerama koje postoje, netko može doći sa negativnim brisom iz neke zemlje gdje se zarazio, koja više niti nije pod nekim pojačanim nadzorom, jer se već počelo širiti u više od pola Europe. Biće novi slučaj sigurno. A može se reći kako je i današnja izvanredna presica Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo o Omikronu na neki način iskorištena za reklamiranje korona cjepiva, i to onog namijenjenog djeci. Možete reći kada planirate početi cijepiti djecu 5 do 11 godina, jer se najavljeno da će cijepiti od ovih ovaj tjedna? Dakle, vrlo skoro će Hrvatski zavod za javno zdravstvo objaviti preporuke za cijepljenje djece. U njima nema ništa posebno novo, to je posebno cjepivo koje je registrirano i mi to cjepivo očekujemo, ako se ne varam, oko 15.12. bi trebalo doći u Hrvatsku i nakon toga će mogućnost cijepljenja djece biti otvorena. Eto, roditelji sada znaju da tamo negdje prije Božića imaju mogućnost, naravno ako žele, cijepiti svoju djecu protiv korone. A dok se diljem svijeta vode ozbiljne rasprave o tome pridonose li, i ako da, koliko COVID potvrde sprječavanju zaraze, očekivano iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo brane COVID potvrde. No zanimljivo, u isto vrijeme nisu sigurni imali pad broja zaraženih u zadnje vrijeme u našoj zemlji veze s uvođenjem COVID potvrda. A da li je ovaj sad pad i ova relativna stagnacija o kojoj sam govorio rezultat COVID potvrda, to ćemo vidjeti kroz nekoliko dana, nekoliko tjedana, dok prođe još nešto malo vremena od uvođenja COVID potvrda. I naravno, ono što slušamo svaki mjesec zadnjih godinu dana. Krunoslav Capak je rekao kako su strože mjere uvijek na stolu, ali se trenutačno o njima ne razmišlja. A što o Omikronu misle naši sugrađani i strahuju li možda od nove varijante virusa, pogledajte u nastavku. Neki tvrde da je malo opasniji, neki tvrde da nije, da se ne zna. Evo što misle, hoće se to odraziti na mjere, kako to gledate? Pa ovisi o tome kako će krenuti to sve skupa. Pa mjere će biti sigurno. Ako... Mislite strože nešto sad? Pa ne vjerujem, ne. Što kažete na taj novi soj olje, se možda pribojavate, evo, neki, ne, još nije jasno. Ja sam cijepljena 3 puta, pa se ne bojim. Da, navodno kao da izbjegava sa svojim mutacijama ta cijepiva koja su postojeća, ima svakakvih sa teorija. Ali svaki dan drugčije informacije dobivamo, nažalost. Šta kažete upravo na to, da svaki dan drugačije informacije? Da to nije u redu, to nije dobro. To nije dobro. Zato i tak narod reagira. Pa da me zastrašuje, ne zastrašuje me. Inače sam preboljela COVID, pa sam spremna na susret sa svim i svačim. Preboljela sam karcinom i preživjela. Tako da... Najteža bitka. Da. A čujte, da se pazim, ali da živim u strahu, to ne. E to je zanimljivo što ste rekli, ne želite živjeti u strahu. Ne. Kako ste uspjeli izbjeći tom sve? Pa evo, kad prebolite ovakvu jednu tešku bolest kao što sam ja i preživite... Karcinom? Da. Onda
poslije cijenite svaki dan koji se lijepo probudite i proživite i nastojite ići od danas do sutra, tako dana do dana i ne se opterećiva. To morate, ne, morate si uz glavu posložiti neke stvari, a ta zastrašivanja i ove nedoumice koje su nam stavili u glavu, čujte, to... Mislim da svaki čovjek koji malo ima nešto u glavi se mora zamisliti. Virusa je uvijek bilo, samo sada je ovo ovim novim testiranjima i tako dalje, čovjek je zastrašen. Prije smo to liječili različitim običnim lijekovima, a sada se sve cijepi. Dobro je da se cijepi, ali da će se pronaći za sve te sojeve cjepiva, to je gotovo nemoguće. A da se trebamo štititi ono što smo pocijepljeni, pocijepljeni, a čekat novi soj kad bude nađena vakcina. To, da. A čujte, u strahu treba čovjek biti, jer godine nose svoje. A za očekivati je isto koji ovi sojevi do sada, vjerovatno će se i to tako širiti. Bog zna. Znači niste nešto previše da vas to dira? A šta mogu? Strah me, normalno da me je strah, cijepila se jesam, nosim masku, dezinficiram se, čuvam se koliko mogu. U Hrvatskoj su potvrđena prva dva slučaja tog novog soja Omikrona, evo kako to komentirate, se bojite, ne bojite? Ja se samo bojim Boga i nikog drugog. U ratu, s jedne strane se Republika Srpska tuče, s druge muslimani, nije bilo bojnim otrovima, nije bilo tih otrova. A vlada je odmrznula cijene goriva. Od sutra nove cijene na pumpama. Objavljeno je to na izvanrednoj sjednici vlade koja je trajala svega 15 minuta jer su na dnevnom redu bile samo dvije točke. Osim cijena goriva govorilo se o podnesenim amandmanima na prijedlog državnog proračuna. Od ukupno 475 amandmana vlada će prihvatiti njih 9, 4 strane parlamentarne većine te čak 5 od oporbenih. Izvanredna sjednica vlade sazvana je u ponedjeljak radi potrebe izjašnjavanja vlade o amandmanima podnesenima na prijedlog državnog proračuna. Premijer Plenković istaknuo je da je smisao ovog proračuna nastaviti jačati otpornost hrvatskog gospodarstva, omogućiti njegov oporavak iz faze očuvanja radnih mjesta doći u fazu kreiranja novih. Gdje smo, premostivši ovu krizu, omogućili da se vrlo, vrlo brzo sa rastom BDP-a, od koji će ove godine biti najmanje 9%, okrenemo prema konkurentnosti i prema jačanju hrvatske ekonomije i svih sektora. U raspravi o prijedlogu državnog proračuna za 2022. godinu i projekcijama za 2003. i 2004. godinu, koja je održana u Hrvatskom saboru, podneseno je ukupno 475 amandmana na državni proračun i izvanproračunske korisnike. Od toga broja utvrđeno je da je 25 nevažećih. Vlada je dala suglasnost za prihvaćanje 9 amandmana zastupnika Hrvatskog sabora, među njima i Kluba zastupnika zeleno-lijevog bloka u izmijenjenom obliku. Na način da se sredstva za aktivnosti i stambeno zbrinjavanje žrtava nasilja u obitelji povećavaju za iznos od 4 milijuna 375 tisuća kuna u 2022. na ukupno 5 milijuna kuna. U izmijenjenom obliku prihvaćen je i amandman zastupnika Željka Lenarta, te IDS-a. Povećanje na aktivnosti programi Hrvatske knjižnice za slijepe u iznosu 100 tisuća kuna za 2022. godinu. Potom Kluba zastupnika IDS-a u izmijenjenom obliku na način da se sredstva na aktivnosti programi Hrvatskog restauracijskog zavoda povećavaju za iznos od 1 milijun kuna u 2022. godinu u svrhu sanacije Eufrazijeve bazilike u Poreču. Također u izmijenjenom obliku prihvaćeno je i povećanje u iznosu od 600 tisuća kuna u 2022. godini na aktivnosti međunarodna promocija hrvatske poljoprivrede i drvoprerađivačke industrije. Te nadalje... Kluba zastupnika HNS-a, HSU i nezavisnih zastupnika u iznosu od 1 milijun kuna za 2022. godinu na aktivnosti sanacija Osječke tvrđe. Jedini amandman koji je prihvaćen bez izmjene je onaj zastupnika Veljka Kajtazija. U iznosu od 400 tisuća kuna za 2022. godinu na aktivnosti Nacionalni plan za uključivanje Roma za razdoblje 2021. 2027.
Vlada je danas donijela i uredbu o prestanku važenja uredbe o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata. Mi smo na vrijeme reagirali kada su se podigle cijene i benzina i dizela i zahvaljujući pravovremenoj reakciji spriječili smo udar na standard naših građana, naravno i gospodarstvenika. Podsjetimo da je zbog velikog porasta maloprodajnih cijena naftnih derivata vlada prije gotovo 2 mjeseca donijela uredbu o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena i naftnih derivata. Obzirom da je u razdoblju od donošenja uredbe i njezinih izmjena i dopuna došlo do pada cijena nafte i naftnih derivata na svjetskom tržištu, što bi se odrazilo zapravo na cijene od sutrašnjeg dana, od utorka, potrebno je donijeti uredbu o prestanku važenja ove uredbe, utvrđivanju cijena maloprodajnih naftnih derivata kako bi trgovci mogli ponovno cijene naftnih derivata formirati slobodno. Sljedeća sjednica vlade na rasporedu je u petak. I dok je sjednica vlade bila kratka, u Hrvatskom saboru i dalje traje rasprava o brojnim amandmanima. Inače, sam proračun trebao bi biti donesen u srijedu. Od ukupno 475 amandmana, njih 450 smatra se važećima, dok je 25 amandmana nevažećih jer nisu u skladu sa Zakonom o proračunu. No, cijeli dan oporbeni zastupnici u Saboru morali su slušati ovo. Amandman se ne prihvaća. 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 Inače, prijedlogom državnog proračuna u idućoj se godini predviđaju prihodi od 164,5 milijardi kuna i rashodi od 173,8 milijardi kuna, te deficit proračuna opće države od čak 12 milijardi ili 2,6% BDP-a. Vlada je proračun temeljila na projekciji gospodarskog rasta sljedeće 3 godine. A s obzirom na brojnost amandmana, na činjenicu da zastupnici imaju pravo pokušati uvjeriti vladine predstavnike da prihvate njihove prijedloge, izjašnjavanje će potrajati dugo u noć, odnosno pretegnuti se i na utorak. Oporbeni zastupnici dokument su nazvali ne znam kud idemo, ali zato puno trošimo, a raspravu o proračunu farsom. Danas je na dnevnom redu rasprava o amandmanima na državni proračun. Zastupnici u Saboru dali su na stotine amandmana, a unaprijed znamo da Vlada Republike Hrvatske neće prihvatiti skoro niti jedan amandman. Dakle, danas je na sceni jedan najobičniji igrokaz, jedna velika farsa u kojoj se eto želi pokazati nekakav utjecaj Hrvatskog sabora na politiku u našoj zemlji, a taj utjecaj praktički više ne postoji. Sabor je sveden na ispostavu Vlade Republike Hrvatske za dizanje ruku. Dakle, Sabor se pretvorio u najobičniju dizačnicu ruku za vladu. Prelazimo na vijesti iz okolnih županija. Blagdan je Svetog Nikole, povodom kojeg su mali pacijenti Ogulinske Karlovačke bolnice dobili poklone. Krapina slavi svoj dan i dan župe Svetog Nikole biskupa. Iz velikogoriškog SDP-a poručili su kako nisu protiv ukidanja poreza na potrošnju, nego protiv aljkavosti rada gradske službe. Vrijede li hrvatski zakoni i propisi u Velikoj Gorici? Pitanje je koje postavljaju članovi SDP-a Velika Gorica, osvrćući se na donošenje odluka na gradskom vijeću, a o čemu su na tiskovnoj konferenciji govorili gradski vijećnici Ivo Jelušić i Ozren Robić. Povod presici bile su 2 odluke koje su po hitnoj proceduri uvrštene na dnevni red posljednje sjednice gradskog vijeća, održane 30. studenog, a tiču se odluke o lokalnim porezima i izmjenama mjera za pomoć gospodarstvenim subjektima. Odlukom o lokalnim porezima, naime, ukida se porez na potrošnju ugostiteljima u 2022. godini. Iako su na samoj sjednici glasali protiv nje, iz SDP-a su izjavili kako se ne protive ukidanju poreza na potrošnju kao niti mjerama pomoći za ugostitelje, već se upozoravaju protiv aljkavosti rada gradske uprave koja dovodi do toga da se odluke donose na nezakonit način u čemu, kako kažu, ne žele sudjelovati. Su
Na blagdan Svetog Nikole 6. prosinca Krapina slavi svoj dan i dan župe Svetog Nikole biskupa. Tim je povodom u župnoj crkvi služena sveta misa, a potom u festivalskoj dvorani održana svećanost. Gradonačelnik Krapina je Zoran Gregurović tom je prilikom istaknuo da mu je zadovoljstvo što se opet može proslaviti dan grada svećanom sjednicom, za razliku od prošle godine kada je to zbog epidemioloških mjera bilo onemogućeno. Ono što nam je u budućnosti velika želja je da se napokon otvore fondovi, da one naše projekte koji su nam uistinu važni i bitni i koji će dugoročno odrediti smjer razvoja grada Krapine, možemo kandidirati, prijaviti i realizirati. To su projekti poput Crne kraljice, Šeminečkih toplica i drugih, jer oni će usmjeriti razvoj grada Krapine u budućnosti. Ne možemo očekivati da će se to dogoditi preko noći, ali bitno je da smo zacrtali startne pozicije, da smo odredili koji su naši ciljevi, što želimo i na koji način želimo razvijati grad, rekao je Gregurović. U povodu blagdana Svetog Nikole zaštitnika djece, Karlovačka županija prigodno je darivala male pacijente na odjelu pedijatrije Karlovačke i Ogulinske opće bolnice. Zbog epidemioloških razloga i ove godine nije organiziran tradicionalni posjet županice odjelu pedijatrije, pa će mališanima prigodne poklone uručiti osoblje bolnice. Park šuma Maksimir bogatiji je za još nekoliko stabala zavičajnih vrsta. U sadnji stabala sudjelovali su ministar gospodarstva i održivog razvoja Tomislav Ćorić, pročelnik gradskog ureda za poljoprivredu i šumarstvo Dejan Jajić, te ravnateljica parka Maksimir Nika Dolenc. Ove godine u Maksimiru već je zasađeno 5000 stabala, a ministar Ćorić je istaknuo kako je u planu povećati broj zasađenih stabala sa 9 miliona na 10 godišnje na prostoru cijele Hrvatske, te na taj način pridonijeti niskougljičnom društvu. Ovdje se znači danas održava u sklopu redovitog pošumljavanja i zamjene ovih ili starih stabla koja su nažalost morala biti uklonjena što zbog sigurnosti posjetitelja, ali i stabla koja su bila i porušena u sklopu vjetroizvala. Radi se zamjenska sadnja i to našim zavičajnim vrstama. Danas smo ovdje posadili i trešnju, i lipu, i hrast. Povećanje prosječne temperature uzrokovano je prekomjernom emisijom ugljikovog dioksida, a sadnjom velikog broja stabala doprinosi se regulaciji štetnih plinova. Hrvatska je zemlja koja kontinuirano radi na sprječavanju deforestacije. 9 milijuna stabala koje na godišnjoj razini sadimo, na razini hrvatskih šuma, je najbolji primjer za to. Ono što bih želio istaknuti još jednom je povećanje naše ambicije u narednom razdoblju za milijun stabala godišnje, a sve s ciljem da se emisije koje proizvode ulasci stranih automobila, turista tijekom turističke sezone na taj način neutraliziraju. Hrvatska je među 100 zemalja koja se u Glasgowu obvezala na sprječavanje deforestacije, a eventualni problem predstavljaju jake oborine koje dovode do ispiranja tla. Ipak, rješenje se vidi u pošumljavanju. Zaštita parka Maksimir je jedan od značajnih prioriteta za grad Zagreb, tako da svih ovih godina što smo činili nastavit će se i dalje i pojačano da se očuva park Maksimir, da bude otvoren za naše sugrađane i za sve koji dođu u Zagreb. Nadamo se da će ovakve akcije pomoći u izgradnji klimatski prihvatljivog niskougljičnog društva. Naši srebrni Davis Cup tenisači dočekani su na trgu Bana Jelačića. Iako nisu uspjeli doći do trećeg trofeja pobjednika jer je Rusija ipak bila jača, nisu razočarani. Kažu kako je ovo veliki uspjeh koji nisu očekivali. Ekipa, tri tim, a tu stane sve za prirod slav.
Pljesak za naše tenisače koji su se sa završnice Davis Kupa vratili s malom salaterom. No svi se slažu kako je i ovo veliki uspjeh. Uspješan je na terenu bio Borna Gojo, 278. igrač svijeta, koji je pobjeđivao i puno bolje rangirane igrače i promaknuo se u junaka Hrvatske. Reci da si najbolji na svijetu. Me zanima koje mjesto. Super, hvala svim ljudima koji su navijali u Torinu, u Madridu i koji su došli ovdje. Ne znam, mislim, ja mogu reći za sebe da ja igram radi ljudi i da nekoga uveselimo i možda ulipšamo neki dan, tako da evo, jako mi je drago što je to, što su ljudi došli i što su bili i tamo u koliko velikom broju su mogli. Iako u finalu nisu igrali jer su Rusi u pojedinačnim mečevima došli do potrebnih 2-0, pobjeda najboljeg svjetskog para nad Djokovićem i Krajinovićem bila je ključna za prolaz u finale. Ovo je veliki uspjeh za nas, evo već četvrti put da smo u finalu. Ja sam bio i dio reprezentacije 2018. kad isto bio doček, kad smo osvojili, tako da su to neke stvari koje se pamte i jako mi je drago, evo, da sam opet bio dio toga, da sam i pobjedio par meča ovaj put, da sam pridonio koliko sam mogao. Tako da sve u svemu jedan stvarno fantastičan rezultat koji niko nije očekivao i možemo svi od reda biti zadovoljni i presretni. Presretan je bio i Marin Čilić. Uspjeh koji smo napravili kao reprezentacija je fantastičan. I obzirom na ovakav drugačiji način turnira gdje se igra ovoliki broj 5 mečeva u 10 dana i na promjenu i grada i Torina u Madrid i sve, i obzirom da smo u većini mečeva bili outsider i uspjeli smo doći do finala, imali smo i u finalu dosta šansi čak barem doći do tog jednog boda da pripremimo teren za Matu i Mektu koji su na kraju ostali neporaženi u cijelom Davis Cupu. I u Torinu i Madridu naši tenisači imali su podršku s tribina, a navijači su ih dočekali na središnjem trgu. Zadovoljan sam, jako sam zadovoljan. Navijao sam za prvo, ali ovo nije loše. Vidim da ste se opremili svim ovim navijačkim rekvizitima. Opremio sam se i ova je zastava za zadnji put kad su dolazili sa zlatom. Predao sam i tu. Ako ne budu imali, opet dajem. Što kažete na Bornu Goju? Nekako se protaknu u pravog hrvatskog junaka. Čestitam. Čestitam i Splita je i ne mogu ništa reći nego čestitke. Dobro je mjesto, ali mi je žao da nisu bili prvi jer smo pobijedili Srbe koji su po meni jači od Rusa. Ali dobro, Rusi imaju dva igrača u top 5. Pa. Žao mi je. Dobro je, dobro je. Nadovoljni. Nadam se, sam očekivao da će biti bolje malo naš. Jeste gledali ove finalne mečeve? Sve. Žao mi Ćorić i Borne ovoga Gojaka i to. Što kažete na Bornu Goju? Dobar. Naš junak hrvatski, tako ga zovu. Dobar je. A ono što nije dobro je teniska infrastruktura u gradu pod Marjanom. Iako je baš Split poznat po brojnim uspješnim tenisačima. Mi nemamo zatvoren beton. Mislim, ne znam uopće šta bi rekao na tu temu, ne želim uopće komentirati. U Zagrebu je malo bolje i zato evo, svi koji, momci koji žele napredovati, žele nešto napraviti, moraju se kad tad preseliti u Zagreb. Nadam se da će to u budućnosti promijeniti. S obzirom da je na dočeku bio i Sveti Nikola, nadamo se da će im ispuniti tu želju. A hoćemo li uskoro dočekati naše rukometašice, ovisi o njihovom plasmanu na svjetskom prvenstvu koje se trenutno odvija u Španjolskoj. Nakon poraza od Brazila i uvjerljive pobjede nad Paragvajom od 20 sati i 30 minuta, naše kraljice šoka igraju posljednji susret u skupini protiv Japana. A oni igraju taj malo netipičan rukomet, sve su niske, brze, tako da mislim da ćemo se morati jako pomoći da ih pobijedimo. Pa u obrani moramo biti brze, pokretljive, trebamo ih, neću reći hvatati, ali moramo ih čekati zato jer stvarno imaju protok lopte i brzinu i ništa, u napadu zabijati. Može se zatvoriti nekakav krug, mi ne smijemo uopće razmišljati o nikakvim kalkulacijama, mi moramo ići na pobjedu na sve utakmice i probati dati sve od sebe da osiguramo prolaz u četvrtfinale. Mislim da igraju dosta otvorenu obranu i da se moramo jako puno kretati i da bude sigurno situacija puno zapravo otvore. Može se ta obrana
probiti, samo mi moramo biti mi i mi moramo se kretati kao što smo se kretali 45 minuta i mislim da stvarno možemo pobijediti, da nije to. Samo su malo neobični, ne igraju europski rukomet i moramo se prilagoditi tome. Mogu reći da je zapravo to, na primjer, nešto slično Hrvatskoj ligi, gdje su igračice znaju da ne mogu prepucati, da moraju dugo biti u napadu i napadati i čekati nekakav trenutak nepažnje kod obrane jačih ekipa kao što su Podravka i Lokomotiva. Ako se ne drži ta koncentracija, onda to ne izgleda dobro. Kao na primjer što smo mi isto tako primili 3-4 gola na početku iz želje da što prije idemo u napad. Ali kad je obrana dobra, kad se skoncentriramo, onda to ide tako. Onda su to uglavnom lagani golovi, kontre i polukontre. Tako da teško mi je reći zapravo da je Japan takav ili je Japan puno bolja ekipa, ali nadam se da bude i takvih situacija. Početak novog tjedna protekao je uz nešto sunca i temperaturu oko 5 celzijevih stupnja. Slijedi prognoza za sutra. U Zagrebu će biti djelomice sunčano, ujutro na širem gradskom području mjestimice magla. Najniža jutarnja temperatura zraka od -4 do -1, a najviša dnevna oko 5 celzijevih stupnjeva. Što se tiče ostatka Hrvatske, u većini predjela bit će djelomice sunčano. Još u noći i ujutro uz više oblaka na jugu Dalmacije mjestimice kiša, a u Lici malo snijega. Ujutro uglavnom u središnjim predjelima ponegdje magla. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura i sjeverni vjetar, podno Velebita i Biokova s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka od -6 do -1, na Jadranu većinom od 1 do 6, a najviša dnevna uglavnom od 0 do 5 na kopnu, te od 6 do 10 celzijevih stupnjeva duž obale. Stabilizacija vremenskih uvjeta uzrokovat će razmjerno povoljne biometeorološke prilike na području cijele zemlje. Određene probleme kroničnim, plućnim i srčanim bolesnicima može uzrokovati hladnoća, osobito u jutarnjim satima. Osjećaj hladnoće na Jadranu pojačavat će bura. Ipak, boravak na otvorenom uz adekvatnu odjeću i obuću pozitivno će djelovati na raspoloženje i radni elan. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.